14. septembar 1992. godine bio je kobni datum za Srbe sa prostora Bukvika kada ih je u napadu hrvatsko-muslimanskih snaga na to mjesto ubijeno najviše na prostoru cijelog distrikta. Za samo dva dana stradalo je 69 Srba, od kojih su većina bila nejače bolesni i iznemogli. Ostalih 2.500 mještana odvedeno je u okolne logore u Gornjem Rahiću, Maoči, Bijeloj ulicama i Boderištu, gdje su zlostavljani, a oko 530 domaćinstava je spaljeno, dok se 6 mještana još uvijek vodi kao nestalo. Tim povodom u mjesnoj kapeli danas je služen parastos za stradale Bukvičane. Sigurno je ovo jedan od najvećih zločina koji se na srpski stanovništvo desilo na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine. Ono što je apsurd i zbog čega smo također danas ovdje, da ukažemo i na sve anomalije pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine, koji, evo kažemo, 30 godina sudi samo Srbima, a skoro ili vrlo malo ili jedan mali broj zločina nad srpskim stanovništvom je procesuiran. Za zločin nad Srbima u Bukviku do danas je izrečena samo jedna presuda, što je, kako kaže Ostojić, apsurd, jer je najviše stradalo civilno stanovništvo koje nije moglo da se brani. Ovaj zločin nije procesuiran zato što su ovdje bili žrtve bili Srbi, a što su zločinci bili Muslimani i Hrvati. Nama je svijet obaveza da na to ukazujemo, da ukazujemo na te sve apsurde i da zahtijevamo da se zločinci i oni neposredni izvršioci, kao i nalogodavci, jednom izvedu pred lice pravde i da svi ovi ljudi koji su stradali dobiju kakvu takvu satisfakciju. Na ovom mjestu se mi sjećamo i naše poginule braće, onih ljudi koji su sa puškom u ruci stvarali Republiku Srpsku. Veliki broj ljudi je iz ovog područja poginuo i kao pripadnici vojske Republike Srpske, danas se sjećamo i njih. Preživjeli Slobodan Mijatović imao je samo 18 godina kada su počela ratna dejstva, a pred našim kamerama ispričao je kako izgledao taj 14. septembar. Bio sam na ovom dijelu prema iza Karamujić pumpe, prolazim kraj kuće, znači kuća gori, ljudi ginu, djeca bježe u šume, vriska, cika. Ja sam bio u šumi ovdje kod kuće Mandije Pajić, tu je bilo negdje 300-400 ljudi, žena, djece, to je jao, koriska, noć, ništa ne vidiš, puca se. I posle 32 godine rane isto bole, kaže Simo Bašić, čija je supruga bila zatvorena u logoru u Boću, a ubrzo nakon toga od posljedica zlostavljanja se razboljela i preminula. Ona je bila silovana u Boću. Hrvati se silovali, saznalo se imena ljudi koji su silovali tih dvojica, ali zavi. To što je bilo, bilo je, šta da radi. Ja sam išao, ne, ja nisam bio u vezi toga, svoje supruge, ne, ja ništa od toga, to je sve. Piši propalo, digao sam ruke, šta da više radi, 32 godine prošlo. Parastos u polaganju cvijeća i vijenaca prisustvovale su porodice poginulih civila i boraca, predsjednik Skupštine Brčko distrikta Siniša Milić, predstavnici udruženja proisteklih iz proteklog rata te predstavnici srpskih političkih stranaka.